U Sarajevu će 12. i 13. juna 2020. godine biti održana konferencija Njega i politike demencije proširenog Podunavlja. Fokus predstojeće konferencije je demografski utjecaj na društvo po pitanju demencije, zdravog starenja i dugotrajne njege. Radi se o konferenciji koja treba da okupi pripadnike 19 država proširenog Dunavskog regiona, to znači od Njemačke i Češke dole do Turske i Grčke i od Albanije do Moldavije i Ukrajine. Konferencija se zove Demencija i politike proširenog Dunavskog regiona. Biće održana 12. i 13. juna ovdje u Sarajevu u hotelu Holiday i u ovom momentu pa sve do 1. aprila je otvoren prvi poziv za dostavljanje abstrakata, znači predavanja i dostavljanje poster prezentacija. Podržava nas Evropski ured Svjetske zdravstvene organizacije, a sa nama zajedno partner u organizaciji su još različite akademske institucije i ustanove, te neke nevladne državne nacionalne Alzheimer asocijacije iz 10 država ovog regiona. Mi ćemo tamo govoriti o demografskim utjecajima na društvo i potrebi da se društva prilagode novim uvjetima koji nastaju u kompletnom regionu. Znači, ako govorimo o ovom donjem dijelu regiona, znači ovim siromašnijim, niskobudžetnim zemljama u razvoju poput Bosne i Hercegovine, znači tu je jedan demografski utjecaj koji pokazuje, znači, ne samo starenje, prirodno starenje stanovništva, slab pridonos novog, jel? Znači vrlo mala stopa nataliteta, odnosno negativna stopa nataliteta, koja je još pogoršana dodatno i lošim fertilitetom i, znači, migracijom našeg stanovništva, jel, prema zapad. Dok u zapadnom dijelu, odnosno gornjem dijelu Dunavskog regiona, jel, u tim bogatijim zemljama, jel, dolazi do prirodnog starenja stanovništva i kod njih, jel, slabog nataliteta, niske stope feraliteta kod žena i tako. Znači, međutim, i to nam u stvari stvara zajedničke probleme. Ti su problemi vezani za, znači, povećanu prosječnu starost stanovništva, koja onda utječe, znači, da se naša društva moraju reorganizirati i u suštini, jel, napraviti neka nova društva, jel, u kojima bismo trebali živjeti, a u pogledu, znači, demencije kao jednog kao sastavnog dijela, odnosno dugotrajne njege i demencije, jel? Jer tretman osoba s demencijom je dugogodišnji problem, jel? I potrebna je dugogodišnja njega. U tom kontekstu, jel? Znači, govorit ćemo o dugotrajnoj njezi, o demenciji, o strategijama društva, kako promijeniti društvo i prilagoditi da bi društvo bilo svjesno osoba s demencijom, da te osobe ne žive zatvorene, zaključane i tako dalje, nego da te osobe u stvari žive među nama, da budu aktivni sudionici u našem društvu, jel? A iz razloga uspostavljanja održivih fondova, kako zdravstvenog, tako socijalnog, tako penzionog, isto tako osiguravajućih fondova. Znate, na ovaj način neće moći funkcionisati ni jedan od ova 4 prethodno nabrojana. I promociji zdravog starenja u ovom regionu. Zašto zdravog starenja? Budući da stanovništvo, jel, sve više stari, da je prosječna starost povećana, znači morat ćemo razgovarati aktivnije i donijeti strategije, donijeti mjere da ljudi zdravo stare, da bi što duže ostajali aktivni i vitalni, jer društvo neće moći opstati, jel, ukoliko budemo imali ne samo staro stanovništvo, nego faktički veliki procenat stanovnika koji su bolesni i koji su u potrebama za nekim oblikom dugotrajne njege. S tim u vezi i sljedeća tema, znači organizacija te njege u
zajednici, organizacija njege, hajde da kažemo, iz zajednice, jel, a ne samo da ta nekakva njega, jel, spadne na porodicu, spadne na supružnika i tako dalje, jer to će u stvari biti neodrživo i već sad je neodrživo sa ovim odlaskom, jel, ljudi, znači neće imati taj roditelj s kim ostati, jel, i neće moći niko o njemu brinuti, jel. Možete imati novac, ukoliko ne budete imali uslugu, servis, jel, nećete imati kome ni platiti. Eto. Gospodine Kučuk, ukoliko sam dobro razumila, ključni cilj same konferencije jeste promjena cjelokupnog društvenog sistema kako bismo se prilagodili novonastaloj situaciji sve većem broju oboljelih od demencije. Upravo to. Znači, vrlo kratko, koncizno, vi ste to dobro kazali, upravo to. Znači, promjena društva, promjena svijesti u društvu, jel, i uspostavljanje novog sistema koji će moći biti održiv, samoodrživ, jel, i gdje će, u stvari, gdje ćemo riješiti većinu problema koje već imamo, ali koje će tek biti očigledni, jel, i vidljivi, ovaj. Tako da društvo postane svjesno ne samo starosti, ovo što mi sad pričamo, jel, starenja, nego da postane svjesno, znači, osoba s demencijom koje žive, da ne žive same i usamljene i da ne propadaju, nego da ih aktivno uključimo, da starost ne znači isključenje, jel, ne samo bolesnih, nego starost ne znači isključenje, nego uključenje i aktivno učešće u društvu, jel, ovaj, a radi opstanka uopšte društva, sistema i države, ovaj, kao takve, jel, eto. Gospodine Kučuk, pitanje za kraj, da li imate statističke pokazatelje koliko trenutno dementnih osoba živi u Bosni i Hercegovini i da li su ti pokazatelji manji ili veći u odnosu na zemlje regiona? Znate šta, po našem istraživanju, naučnom istraživanju, jel, mi ovdje imamo negdje oko 150.000 oboljelih, jel. I to je zaista jako značajan broj. Nažalost, zemlje o kojima govorimo, ove niskobudžetne, odnosno zemlje u razvoju, jel, ovaj, nerazvijene, u suštini nitko od njih nema evidenciju kao što nema zvančnu statistiku niti Bosna i Hercegovina. Jel. Vrlo malo je tih istraživanja, pa skoro i nikako, jel, u tim zemljama. Dok u Njemačkoj, Austriji, jel, te su brojke egzaktnije, one su tačnije, postoje statistike, postoje evidencije, jel, i kod njih se ovaj, to može, ono što kažu, tačnije izmjeriti. Jel. Kod nas ovdje, ponavljam, vrlo teško. Jel. Demencija je na osnovu svega navedenog najskuplja bolest današnjice, koja zahtjeva multiprofesionalni pristup u liječenju te visoku svijest o potrebama starijih i osoba pogođenih demencijom.